Svi vi ste nakon što ste ulagali trud, rad, vjeru u sebe, ako ste radili, došli ste u današnji dan. Današnji dan nam je, tako kažem, dobra etapa i u vašem životu, i u vašem radu. I ona, možda kad se godišnji gledamo šta ona predstavlja, ona je sadržana ovdje ovim obrazovnim ispravama, diplomama, koje su psihološki rečene možda ključ. Možda radi i taj liječopisi. Taj ključ osigurava da otvorite neka nova vrata, neki novi etapa, dobar dio vas, i to je tako iskreno, će nastaviti u obrazovnim ciklusom nekim drugim. Oni koji nastave će također slušati možda to na jedan drugi način, ovako formalno, otvarat će vrata, novi izazova, novi spoznaja, otvarat vrata i naravno novih nekih zadovoljstava, uspjeha, tako da možda puno značajnije vam je ovaj svijet emocije nego u nekom trenutku i možemo i to se predstaviti. Evo ja vam u ime upravo Dječjeg sveučilišta i u osobno ime želim čestitati na ovom velikom danu, velikom uspjehu. Neka vam znanje koje ste stekli bude temelj za buduće uspjehe i pravi put, neka vam pokazuje integritet, odgovornost i poštovanje prema ljudima. Kako malo prije naglasio ministar. Također želim vam mnogo uspjeha, zdravlja i sreće, te da s ponosom nosite ime našeg sveučilišta Vitez, te god vas životni profesionalni put odvede. Hvala vam i čestitam vam za sve još jednom. Velika mi je čast danas stajati ovdje ime studenta trećeg ciklusa studija Fakulteta zdravstvenih studija Sveučilišta u Vitezu i podijeliti nekoliko misli s vama kako nas je sve ovo dovelo do ovog trenutka. Moj akademski put započeo je na Zdravstvenom veleučilištu u Zagrebu, nakon toga se nastavio na Medicinskom fakultetu u Rijeci, a danas svoje obrazovanje zaokružuje ovdje na Sveučilištu Vitez. Svaka od ovih institucija ostala je važan trag na mome akademskom putu, a i na osobnom razvoju. Posebnu vrijednost ovom završnom dijelu obrazovanja daje upravo Sveučilište Vitez, koje je kroz poticanje znanstvenog rada, stručnog razvoja i akademske izvrsnosti postalo je mjesto na kojem se znanje ne samo stječe, nego i razvija sa jasnom svrhom i odgovornošću prema društvu. Svaki korak na tom putu donio je nova znanja, iskustva i izazove koje su me izgradili u osobu kakva sam danas. Danas primamo diplome, ali ono što nosimo sa sobom mnogo je više od akademskog zvanja. To su godine rada, odricanja, discipline i istraživanja, ali i osobnog sazrijevanja. Put doktorskog studija nije bio jednostavan. Bio je ispunjen trenucima umora, neizvjesnosti i pitanja jesmo li uopće mi dovoljno dobri, da li smo dovoljno spremni i da li smo dovoljno jaki da nastavimo dalje. Upravo su nas ti trenuci najviše naučili kako su upornost i predanost važni na svakom životnom putu. Samela Zelić, medicinska sestra, evo trenutno doktorant zdravstvenih studija. Evo dakle, put koji sigurno nije bio jednostavan, međutim evo, Sveučilište Vitez kao obrazovna institucija, da li je preporučujete i zašto? Da, od srca. Ja sam Fakultet zdravstvenih studija završila u Sarajevu, kasnije sam došla na magistarski studij i na doktorski studij na Fakultetu Vitez. Vrlo kompetentni profesori, fantastični ljudi koji rade u studentskoj službi, uvijek su sretljivi za bilo kakvu pomoć, s obzirom da ja vozarim iz jednog kantona u drugi, tako da su uvijek bili na dispoziciji za pomoć i s obzirom da sam i u radnom odnosu, tako da zaista velike i tople preporuke za Sveučilište Vitez. Evo možda eventualno još za kraj vaš dalji plan za profesionalni put? Pa s obzirom da sam na Fakultetu Vitez promovisana u višeg asistenta, ja se nadam u docenturi i nekom predmetu iz zdravstva koji je recimo u urgentnoj medicini, hirurgiji ili nečemu što je
proizilaze iz mog radnog iskustva tokom ovih dugih godina. Sveučilište Vitez kao obrazovna institucija, u stvari, da li je preporučujete i ako da, evo, zašto? O sveučilištu, Univerzitetu Vitez, ja zasigurno ne znam ni koliko sam objektivna da govorim, jer ja sam zasigurno bila jedan od najsretnijih studenata koji je, mogu neskromno reći, koji je prošao kroz studiranje, s obzirom da sam ja izgradila sebe, ne samo u profesionalnom putu, nego i u ličnom. Sveučilište je napravilo ono što zasigurno nikada ne bi mogla bez sveučilišta i sigurno mogu reći da je nakon svih puteva koje planiram, sveučilište je jedan od onih kojim planiram, ako Bog da, i da se vratim, i zasigurno je to moja preporuka svim mladim ljudima i onim koji žele da nastave svoju akademsku karijeru. Za vaš razvojni put, pošto evo, primjećivali smo vas u takozvanim vannastavnim aktivnostima, u stvari koliko je bitno za jednog studenta da bude uključen što više projekata? Što se tiče vannastavnih aktivnosti, ja vannastavne aktivnosti dugujem svojim profesorima na Pravnom fakultetu, ali i cijelom osoblju sveučilišta, jer su oni probudili u meni tu želju da ja, pored studiranja, radim razne aktivnosti od studentskog parlamenta, raznih konferencija, pisanja i bavljenja naučnim radovima, i smatram da je to jedna od mnogo važnijih stavki vezano za pored ovog redovnog studiranja. Danas smo imali svečanu ceremoniju dodjele diploma našim studentima prvog, drugog i trećeg ciklusa studija i na ovoj ceremoniji smo zapravo odali njihovo priznanje za njihov uloženi trud i rad i postignute rezultate, uz zahvalu naravno svima koji su činili njihovu podršku tokom studija. Mi smo sigurni da će oni svoja znanja i vještine iskoristiti na najbolji mogući način i nastaviti putem učenja kroz cjeloživotno učenje i nadograđivanje svojih profesionalnih profila, a mi im ostajemo u tome i dalje na raspolaganju i svakako svima čestitam na postignutom uspjehu. 2, 1, čestitamo!